Danas bi se želio posjetiti nešemu, nečemu što smatram da je tekako praktično. But I'd like to spend time discussing something which I feel is very practical. Naslovio sam ovu moju propovijed Dijela iz perspektive evanđelja. And my topic today is works from the um, viewpoint of the gospel. Mislim da je ova tema i te važno. I think that this topic is very important. Ako želimo razumjeti odnos djela i vjere. If we want to um, understand the correlation of works and faith. I ja vjerujem da ovdje u ovoj sredini uopće nije potrebno tumačiti posebno da i jedno i drugo je važno i vjera i djela. And I, know, I know it's not important especially in this church to say how important both are works and faith. I apostol Pavao koji naglašava vjeru ispravno govori. And the apostle Paul who brings up faith speaks correctly. I apostol Jakov koji govori o važnosti djela i on je u pravu. And James who talks about the importance of works is vas... correct. Samo da vas posjetim, recimo u Efežanima, u drugoj poslanici, to nije jedino mjesto, u osmom i devetom redku, pa jasno govori da nismo po dijelima spašeni. And it's very clear in Ephesians um, chapter 2 where Apostle Paul that says that we are not saved by our works. Kako ne bismo imali nikakvog razloga da se hvalimo. So that we have no reason to boast. Nego naše spasenje po Kristu i kroz vjeru. Because we are saved through Christ and by faith. Pavel u u u svim and Paul repeats that in um, Galatians, in Romans, in all of the Gospels. A onda kad u Jakovlje, u Jakov nešto drugo but then when we come to the book of James, it seems that he's saying something different. On tako to da je po njemu bilo ta knjiga nikad ne bi ni završila u Bibliji. Um, and he, talks about it so much that, um, Luther, the re reformer, um, nazivao Jakovljevu poslanicu slamnatom poslanicom. He said that that uh, epistle was one of straw. Jer tamo, evo kad čitamo recimo drugom poglavlju, od 14. do 20. redka, ja ću samo spomenuti, Because there when we read in chapter 2 from 14 to 20, jako kaže kakve li koristi ima braćo moja ako od korek ne da ima vjeru a nema djela. Because uh, he says that what uh, use is it if someone says that he has faith but there is no works. I u tom ulomku on završava i kaže vjera bez djela je bezvredna. I jedan i drugi su pravo. And both of the writers are correct. Jer vjera vode djelima k dijelima. Because faith leads us to do works. I dijela pokazuju kakvu vjeru imamo. And these works show the type of faith that we have. I onda se postavlja pitanje, dobro, kad govorimo o dijelima, o kakvim mi to dijelima govorimo iz perspektive evanđelja? Then the question is when we are talking about works, what type of works are we talking about based on the gospel? Evo malo duhu, dvije li, tri ilustracije, samo da Just a few illustrations. And let us see if this is the type of works that we or the gospels actually talk about. E, primjerice, njoj je subota jako bila važna. For example, um, our mother, Mladen and my mother, for her the Sabbath was very important. Ona je kuhala u petak koliko god je trebalo dugo da se sve spremi. She cooked whatever long, however long it took on Friday that everything would be ready for Sabbath. A posebice, posebice ako su gosti dolazili ili ako je neki sabor bio. Especially if there were visitors coming or there was some kind of um, meeting, evangelical meeting. Međutim, u subotu nakon bogosluže prije ručka još je njoj trebalo jedan sat da ona završne radnje napravi da bi ručak bio do kraja spreman. But then after the sermon on Sabbath she'd still need another hour to heat up and put everything to get everything ready for this lunch. Trebalo je jaja oguliti, trebalo je salatu izmiješati. She needed to make the salad, peel the eggs. Trebalo je prigrijati hranu. Heat up all the food. I onda kad bi postavio čovjek pitanje, kad smo kasnije razgovarali, pa dobro mama, ti radiš u petak, ne znam, dva, tri sata ručak, a još i u subotu, ja sad, samo sine da ne zavrije. Then we would say to our mother, but you've worked Friday and then on Saturday again you've worked, um, you know, you're, you've been so busy. She said no, but it did nothing boiled. Njoj je bio glavni, glavna stvar da se poštuje subota i da u subotu kad ona priprema, da hrana ne zavrije jer to prelazi u rad. It was important for her that everything was prepared and to follow the letter of the law because if the none of the food boiled on the Saturday then it wouldn't be work. She wasn't actually cooking. Jedne prilike kad govorimo o suboti. And in another time when we were talking Inišli about the Sabbath. Iz Varaždina smo živeli, možda Tiheobers se toga sjeća. We lived in Varaždin i onda jedna subota posle nije to bilo jedini puta. Izišli smo crkva mladi u šetnju pokraj rijeke Drave. And then one Sabbath afternoon, and it was one of many, as young people in a group we'd go for a walk along the river Drava. I onda smo šetali po nasibu tako koji štiti rijeku od kraja i Tu je bio nekakav restoran pokraj toga i jedan kamion i... Čovjek je u kamionu stojao i bio spreman da doda nekome gajbu sa sokovima nekakvim. And then we were walking along the river bank. There was a restaurant there and there was a man in a truck. And he was ready, he was in this truck to unload a crate of drinks. On je očito snabdjevao taj restoran. He was supplying the restaurant. Njegov pomoćnik ili kogod je bio u restoranu, nije bio vani u tom trenutku. And he's a, the guy from the restaurant wasn't there ready to get these drinks. I on vidi bene, u toj našoj grupi kao prvi, kažem ali dođi, daj mi ruku, daj mi pomozi da spustim to dolje na zemlju. And he sees as we're walking past and he says to me, come over and help me with, with this crate of drinks. I ja onako dobra srca, ja krenem i uzmem to i spustim dolje, a iza sebe čujem mamu kako kaže, tiho mire, subota je! And I all happy to help go there, grab the crate, put it down, and then behind me I hear my mom, Tihomir, it's a Sabbath day. I sad bi vam ja mogao još dodavati ostali šaljivih ilustracija so like koja je naša kultura proizvela naglašavajući određenu vrstu dijela. Has, um, works, Ili pravila koja određuju koja se dijela i kada mogu činiti ili ne činiti. opera better said, rules which tell us when we can do certain works and when we can't. Danas, da preskočimo desetljeća, many, many decades later, danas se dokazujemo možda malo nekim drugim djelima Maybe we show our works in a different way. Možda ako smo vegetarijanci, onda se takmičimo tko je bolji vegetarijanac.

So we've reduced our menu to a few grasses and a few salads. Bez ulja i bez dodataka. Without any um, additives, without any oil. I onda se možda osjećamo dobro da smo duhovno uzrasli više od onih koji još će picaka poje srebrno vrijeme. And then we maybe feel better that we have spiritually grown more than someone who might eat a chicken. Jesu to dijela na koje nas poziva i Evanđelje poziva? Are these the works that James and the, the um, Gospels call us to do. Ja se sjećam kad sam bio mali, onda je bilo jako važno kako sam bio ošišan. I remember when I was a little boy, it was very important what kind of haircut I had. I onda je to bilo ono mašina i to ručna, pa kad je ona zaorala, jedva da je ostalo kosa na glavi. It was one of those hand machines and when that got going, there was barely any hair left. Jer svijet je morao vidjeti da smo mi drugčiji. Because the world had to see that we were different. Da mi nismo kao i oni. That we're not like them. Da mi ne nosimo dugu kosu. We don't wear our hair long. Da naša kosa više izla vojničkoj kosi u to vrijeme nego onim huliganima koji su malo pustili se kosu. That our hair looks more like those going to the army than the hooligans in the street that have the long hair. I ovo bih želio podvoći, da svijet vidi da smo drugčiji. And this is what I want to emphasize that the world sees that we are different. I istina je to da svijet treba izgledati da smo drugčiji. And it's true the world should see that we are different. Ali pitanje je na koji način i po čemu taj svijet treba vidjeti da smo mi drugčiji od ostalih. the question is in what way um, should the world see that we are different? Je li su ove nekakve trivijalne situacije u stvari pokazatelj da smo mi drugiči, da mi pripadamo Kristu ili se odnosi na neke druge stvari. Are these trivial examples that I mentioned uh, what's going to show the world that we belong to Christ or is it something else? Primjerice u Americi u trenutku kada mnogi govore o tome kako žele da se Amerika vrati kršćanstvu. For example, in America at the moment many are saying that they want America to come back to Christianity. Teksas je nedavno želio donijeti odluku da se u svakoj školi moraju izložiti deset zapovjedi na zidovima učionica, u hodnicima i ne znam gdje drugdje. Texas uh wants to bring back, um, that every school must have the Ten Commandments in their schools, in their classrooms. Teksas nije to uspio za sada, ali Louisiana je uspjela evo nek tako davno donijeti zakon da u svim školama deset zapovijedi mora biti And Texas, na zidovima. Texas hasn't been um, successful so far, but in Louisiana they have. They have a law now that the Ten Commandments will be in every school on the wall. I, i ja se sjećam mode kad je i u našim krajevima jedno vrijeme, prije 20-30 godina, možda i sad još uvijek u nekim kućama, bila moda da u našim domovima vjernici su voljeli izvjesiti sliku deset zapovijedi I remember um, back in our home country um, 10, 20 years ago, maybe even now, it was very modern to put the Ten Commandments um, framed up on the wall somewhere in your house. Are they the works? Is that the holiness where we show the world that we are different? I'm not sure about that. izvješene zapovjedi u našim sobama, da li su spavače ili su dnevni boravci ili školama, mijenja karaktere. I'm not sure that hanging up the Ten Commandments in our schools or in our homes changes someone's character. U Evanđelju po Mateju 25. poglavlju, i in ja bih to volio pročitati, in 25. We're going to read. od 31. redka pa do 46 ali pročitat ćemo samo od 31. do 40. dok se tu nalazi bit poruke. Um, the, the up to 46 is but we'll read from 31 to 40, this is the key. Ovako kaže. This is what it says. Kad Sinčovići dođe u slavi i sa svojim anđelima sješće na prijestolje svoje slave, tada će svi narodi se okupiti pred njime a on će kao što pastir odvaja ovce od jaraca pravednike postaviti s tebi s desne i ostale s lijeve strane. Tada će kralj reći onima koji su mu s desna. Vi koje je otac blagoslovio, dođite, primite u baštinu kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta. Jer ste me nahranili kad sam bio gladan, napojili kad sam bio žedan, primili ste me kad sam bio tuđinac i obukli me kad sam bio gol. Posjećivali ste me dok sam bio bolestan i u zatvoru. A pravednici će ga tada pitati, gospodine, kad smo te vidjeli gladna i nahranili? Kad smo te vidjeli žedna i napojili? Kad smo ti pružili dobrodošlicu kao tuđincu i obukli te gola? Kad smo te posjetili bolesna ili u tamnici? A kralj će tada njima odgovoriti, zaista vam kažem, sve što ste učinili jednome od moje najmanje braće, meni ste učinili. When the Son of Man comes in his glory and all the angels with him, he will sit on his glorious throne. All the nations will be gathered before him, and he will separate the people one from another as a shepherd separates the sheep from the goats. He will put the sheep on his right and the goats on his left. Then the king will say to those on his right Come, you who are blessed by my father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was hungry, and you gave me something to eat. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me in. I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. I was in prison, and you came to visit me. Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? When did we see you a stranger and invite you in, or needing clothes and clothed you? When did we see you sick or in prison and go to visit you? The king will reply Truly, I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me. If we read further on, we come to the message that uh, Jesus has for that other group, One the ones on the left. Se priča ponavlja, ali u and the whole story repeats but in a negative. He says, When I was sick, you didn't visit me. When I was in prison, you didn't see Kad me. Sam bio odjeća, niste se when o I men. had no clothes, you didn't clothe me. ti isti kaže, pa gospodine, kad mi tako nešto nismo tebi učinili? And then that group him the same question, but when didn't we do that? I onda im Isus u negativu kaže, kad god niste tako nešto učinili jednome od na, najmanje braće, niste mene učinili. And then he answers them in the negative, when you didn't do these things for the least of my brethren, you didn't do it for me either. Dvije bih stvari na brzini želio ovdje istaknuti uh, There's two things I'd like to uh, mention. Prva je da ovdje Isus poisto ljubav i poslušnost prema Bogu u odnosu na to kako se mi odnosimo jednim prema drugima. Dakle, poisto našu ljubav prema njemu s ljubavlju našu prema bližnjima. So it is the same, the, the, the love that we have towards God is the same as the love that we show to those around us. So it's no coincidence when he was asked, What should I do to gain internal life? that he mentions all of this in a format. Kaže, ljubi gospodina Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom. He says, love the Lord your God with all your heart and all your mind. I ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. And love your neighbor as yourself. Jedno je s drugim povezano. One is tied to the other. Drugim rječima, mi stvarno nemamo nekakvog drugog konkretnog načina pokazati, demonstrirati da li mi ljubimo Boga Kako in other words, there is no other real concrete way to show how much we love God apart from how we treat our neighbour, our loved ones. We read in 1 John chapter 4. Mi jer on je prvi nas. We love because He loved us first. I kaže nadalje u tom istome, u tom istome da kako može netko reći da ljubi svojega brata, a ne ljubi Boga? And it says, whoever claims he loves God, God, yet hates a brother or sister, is a liar. I ja bi to malo parafrazirao i rekao. I would this. Isus kaže, licemjeru jedan. Ti kažeš ti ljubiš Boga. Jesus is saying, you're a hypocrite. You're saying that you love God. Kojeg ne vidiš. The God that you can't see. Koje konceptualno vjeruješ. That you believe in conceptually. A brata i sestru svoju koja je tu pokraj treba živo tijelo i meso mm. ne ljubiš. Kaže tako je nešto nemoguće. But the brother and sister who's here next to you in flesh and in body, you don't love them. So mm. that doesn't go together. Jedini legitiman način ljubavi, ispoljavanja ljubavi prema mene, jest učiti se ljubiti jedne druge. The only legitimate way to show that you love me is to learn to love one another. Mislim da je to Isus izredio demonstrirao u Evanđelju po Luci u 10. poglavlju, vi to znate dobro, 25. do 37. retka, tu je ta parabola ili prispodoba o milostivom samarijancu. And Jesus has expertly demonstrated this in the story of the good Samaritan. Za potrebe ove naše propovedi danas But for the purpose of our sermon today, Isusova poruka je ta da svi mi, ako ljubimo Boga, moramo biti nekome Samarijanci. Jesus wants to tell us today that for the purpose, if we are saying that we love God, we need to be a Samaritan for somebody. Jer Because ta prispadoba parable, bila je odgovor jednom naučenom čovjeku iz Izraela na njegovo pitanje je, što mi valja činiti, kako, kako još bolje zapovijesti poštivati. This an to U uh, to to tom kontekstu Isus njemu ne filozofira s njime. And in that context, Jesus isn't being Nego mu postavlja pitanje tko je moj bližnji. But he asks him the question, who is my neighbor? I onda nudi mu tu prispodobu. And then he offers him this parable. I onda ovaj pismo za nas, točno je pogodio od koje je njegov bliži, da je to taj samarijanac, da je to taj koji je učinio dobro onome potrebitom. And then he guesses that the crux of the story is it was the Samaritan. He's the one that did the good deed. I kaže njemu Isus, idi i ti čini tako. And Jesus says to him, you go and do the same. To je tako odlična prispodoba koja nam govori o tom odnosu, odnosno odnosno ljubavi spram Boga koja ide kroz naše bližnje. This is a perfect um example, a story, a parable about that relationship, about that connection of God that flows through us, the love that flows through us and goes to our neighbor, to those around us. I druga stvar koju bih želio naglasiti iz ovog ulomka kojeg smo čitali And the second thing I want to emphasize from this passage we read. Jeste li uočili pažljivo što koje kategorije ljudi je Isus nazvao ili prepoznao kao potrebite ljudi, ljude? Did you notice what category of people a Jesus here mentioned that were needy or in need? Jer tamo u Mateju 25. poglavlju 31. redka nadalje Isus kaže uđite, uživajte u mojoj baštini. Because in Matthew 25, Jesus invites them to come and I, sit with him. I ne ide on kroz deset zapovjedi s njima. And he doesn't go and study the Ten Commandments Jer, with them. Kad ste prvo zapovjed, petu, desetu, dvadeset petu, kad ste to poštovali, zato uđite. He doesn't say to them because you've kept the first and the fifth and the twentieth commandment, because of that come and enter into my kingdom. I čak ne kaže, uđete zato jer ste ispravno vjerovali koliko god je to važno. And he doesn't even say to them come in because you have believed the right doctrine even though that is important. Nego on nabraja tu cijeli popis da tako kažem oni koji su bili samarijanci onima koji su pušteni da uđu kraljevstvo nebesko. But no, here he mentions or lists a whole group of people we can call Samaritans that gave aid. Kaže, kad sam bio gladan, nahranili ste me. When I was hungry, you gave me food. Napojili ste me kad sam bio žedan. You gave me a drink when I was thirsty. Kad sam bio, eh, primili ste me kad sam bio tuđinac. You invited me in when I was a stranger. Obukli ste me kad sam bio gol. You clothed me. Posjećivali ste me kad sam bio bolestan i u zatvoru. You visited me when I was sick and in prison. On nabraja stvarno one Ljudi. He lists those uh, categories of people that are in need. O, ba, s potrebom, s he talks about people here who are in real need. It talks about people that, one way or another, have been a, a mistreated or abused. zato kaže kad sam bio gladan nahranili ste me. So that's why he says when I was hungry you gave me food. Kad sam bio žedan napojili ste when me. When I was thirsty you gave me a drink. Kad sam bio u zatvoru posjetili ste me. You visited me in prison. I vjerujte mi da je Isus među nama danas, on bi rekao ove iste stvari jer one su i aktualne i važne i danas. And I believe if Jesus was here today, he would say exactly the same things because they are so relevant today. Možda bi dodao još nekoliko koje možda u tom trenutku nisu bile toliko važne ili prisutne, ako je danas jesu. Maybe we could add a few other categories that weren't so actual then but are now important. Kad sam bio izbjeglica, posjetili ste me, kad te pobrinuli se o meni. When I was a refugee, you accepted me and helped me. Kad sam bio trebao posao, a nisam ga imao, pomogli ste mi da nađem posao. When I, I didn't have a job, you helped me to find work. Možemo dalje nastaviti s tim, ali nećemo u trenutku. And we could of course go further. Uglavnom, želio sam dvije stvari naglasiti iz ovog dijela. But I wanted to mention two important things from this passage. Jedna je stvar, ljubimo Boga ljubeći jedni druge. Number one, we love God when we love one another. I druga stvar je ta, da se najbolje prepoznaje da li ljubimo jedne druge, da li imamo osjećaj prema potrebama jednih drugih. A number 2, the way to know whether we really love one another is whether we have that sense of um compassion or need to help others. Kaže tamo na jednom mjestu Ivan pa Jakov. It says in in John and also in James, ne možete vi reći čovjeku koji je gladan Odi kući, pa se you can't say to someone who is hungry, Go home in peace. I da ste tu osobu. And think, think that you have shared the gospel with that person. Osjećaj, prema toj osobi I što toj osobi treba. First, you have to have empathy with, for that person and recognize their need. crpimo motivaciju za takvu vrstu djela Where do we find the motivation to do these type of works? Pa prije toga samo bi onako usput disclaimer stavio. But just before that I'd like to make a disclaimer. Ovo što ja govorim nije nasuprot onoga što mi nazivamo deset božjih zapovjedi. What I'm saying today doesn't clash with what we call the Ten Commandments. Imali na because if we were to do an in-depth a in analysis, we would see we're talking about one and the same thing. Ali problem je kada mi po 10 zapovijedi ili 5 pet, ili 15 ili 20 The problem is that when we calculate things according to the ten commandments or 15 or 20 rules ili kao što su to Židovi usesov rije napravili u obliku 600 ide za koliko je zakona All like the Jewish people did in the time of Jesus with Onda, over 600 rules Mi kakvi lukavi jesmo i u duši i u našoj staroj prirodi pokvarili And as we are all sinful and um tri uh, tricky mi onda uzimamo te zakone u biti kao izgovor da vidimo što manje od toga trebamo. We ako možemo to svesti it. na dva ili tri u deset zapovjedi na onu o kipovima u četvrtoj o suboti, osjećamo se već dobro if we can at least keep a few of them, that we don't um, worship the statues, we keep the Sabbath, we already feel better. I onda još kad pridodamo tome pravila iz starog zavijeta o što se jede, što se ne jede, onda smo savršeni. And then when we add the rules of the what to eat and not to eat from the Old Testament, well, now we're perfect. A koliko to nemamo vremena razmišljati o tome. Pa our gossip, while well, we don't think about that. A, koliko ne poštujemo one koji su stari, možda roditelji ili tako dalje, a, nismo ni, nemamo vremena stići do toga. If we don't respect the elderly or even our parents, we don't have time to think about that. It's too koliko konflikata ima u obiteljskim krugovima gdje ljudi nisu, nismo riješili do smrti neke mm. od njih. So many conflicts within families um, that they don't even sort it out until death. Preteško je. It's too difficult. Pre, preteško je I, i nekako ne, nije sukladno s našim egom. And it doesn't really go with our egos. Ali mi kad govorimo o zakonu, ajmo mi zabrati one dvije ili tri o kojima mi stalno govorimo, pa ako stalno o tome govorimo, nećemo ni stići do ostalih i osjećamo ćemo se dobro. But if we're going to talk about the law, well then let's pick those commandments that we keep practicing and that we know about and we'll feel good. A tu dolazim na to pitanje onda, dobro ta djela And that's my question today. Čo mi to stvari govorimo i odakle dolazi motivacija? Our works. What are we talking about? Where's the motivation for these works? Vjerujte mi i oprostite mi ako ću nekome pogodati Ne dolazi od toga što mi stanemo pred deset zapovijedi i gledamo u te zapovjede dan i noć. I'm sorry if I'm going to offend someone, but the works don't come from us looking at these ten commandments day and night. Pa daj da ja vidim, Bože, imaš li mi što još prigovoriti? God, is there something else that you need to complain that I'm not doing, keeping properly? Jer vjerujte mi, ako tako radimo i ako smo pošteni prema Bogu i prema sebi, padamo stalno. Because if we're going to be honest and if that's what we're going to be doing, we'll keep falling. Ali svrha, jedna od svrha od evanđelja koje nas spašava je također i da nam pokaže kako živjeti to show us how to live our lives. I kako što je to što nas podučava kako živjeti? And what um, teaches us and encourages us to live. Ako to nije taj isti Isus Krist u kojega vjerujemo. If it is not that same Jesus who we believe in. Taj savršeni čovjek. Perfect. I uopće nije pitanje u tome a jel ćemo mi jednog trenutku doseći njegovu razinu savršenstva jer to nećemo. And we're not asking whether we will ever reach the perfection of Jesus because we never will. Nek godali mi gledamo u Isusa i dajemo se stalno učiti od njega. But are we constantly looking at Jesus? Are we allowing ourselves to be taught by him continually? Jer kad govorimo o posvećenju, kad govorimo o djelima, ona su potrebna, ona su potrebna do zadnjeg trenutka u našem životu, ali to je proces kao i kod djece stalnoga, stalnoga učenja. Nikad do kraja do because if we are talking about sanctification and about works, yes, they are important, but it is an ongoing, daily, continual process which we're never going to be perfect at. Dakle, učimo koja su dobra bila bitna. Be, and we are learning about works. looking to see what good works were important for Jesus. I vjerujte mi, ako čitate kroz evanđelja, nećete ih profulati. And if you read the gospels, you won't miss them. Jer on je tamo u one koji su potlačeni. Because he was with those that were downtrodden. On je tamo u one koji su bolesni. He, were, he was with those that were sick. Ozbiljno bolesni. Very sick. On je tamo uz, uz razno razne grupe. On je tamo s onim prostitutkama i koji su uhvaćali u preljubu. He was there with the adulterers and with the prostitutes. I mi možemo si dati vremena analizirati evanđelje i vidjeti da on stalno. On je, on je s onima koji su društveno odbačeni. And as we analyze the gospel, we can see that he was those that society had discarded who were marginalized. On, on se druži s onim carinicima koji su u ono vrijeme bili sotone za, mm -hmm. za židove. And he was uh, uh, spending time with the tax collectors who were not to be mentioned amongst the Jewish people. I mogli bi napraviti duboku analizu od toga da nama je uzor ti dijela Isus, jer uvijek nas on skreće prema drugima. And so we could analyze, a deep, do a deep dive that really our focal point is Jesus because he always spent time with those that were downtrodden and marginalized. Ilustracija. But the greatest illustration, lekcija zaista se stalno učimo. the greatest lesson that we are. Constantly being taught. Nas on what was Christ like and what is he calling us to do? Na is his example on the cross? Na on the cross where he could have killed everyone instantly if he wanted to. ali gdje on sa križa, onako viseći na križu sa rukama raširenim, progovara o prostijim oče jer ne znaju što čine. Yet, what he does, outstretched hands on the cross, he pleads with the Father to forgive them for they know not what they do. Zašto je ta slika važna? Why is that illustration so important? Jer ta slika postaju ilustracija i lekcija i sve što nam je potrebno Što mi jedni prema because that is an object lesson for everything that we need to do for others. Na tom križu gdje je on raširio ruke, možemo reći slikovito, a i stvarno on je tim rukama obgrlio cijeli svijet u oprostu, u činu oprosta. Because on that kris, uh, cross, with his arms outstretched, he um, actually raised uh, uh, I guess, he uh, That's it. He embraced whole of humanity and he forgave them. Oprostio je i zagrlio cijeli svijet. He forgave them, he embraced the whole world. I zato mi ne govorimo uzalo da je on dao sebe za nas. So it's, it's not in vain that we say that he gave himself for us. On nas ne poziva da mi moramo visiti na križu. He doesn't call us to be hung on a cross. Ali tu se ipak nalazi poruka. But there is a message here da i mi kao što je on zagrlio, obgrlio sve oko sebe i mi smo pozvani da i mi u zagralju primimo jedni druge. Just as he embraced, we are also to our hands and to, one to je takako važno. That is so important. Jer upravo takva je religija. Because that is religion. Takvo prepoznavanje Krista mijenja srca. That religion, that knowledge of Christ changes the heart. Onaj kome je puno oprošteno i on prašta. The one who much has been forgiven, he forgives a lot well. Onaj koji je sebi dozvolio da osjeti ljubav Božju i on ima motivaciju ili ona ljubiti druge.

and I would now slowly come to our conclusion. I have to skip a few things. Ali da smo onaj dio. But I'm hoping we've got the heart of the matter. Naša prema Bogu that our love towards God se koji su prema are shown through works that are filled with love one towards another. Tu nas i našeg odnosa u obitelji. First we start with us and our relationship in our family. Onda gdje je bolje mjesto nego učiti to nego u crkvenom okružju. And what better place is then to spread it to your local church. Onda to se širi dalje na one koji su u našem okružju utjecaja, možda susjedi, rodbina, prijatelji. And then that goes further to those who are in our sphere of influence, our friends, our neighbors. I onda dalje, zavisno o tome, Kolika je sfera našeg utjecaja And then even further depending what our sphere of influence is Niko od nas ne traži da mi moramo voliti cijeli svijet No one asks that we need to love the whole world što dalje ljudi su u svijetu to ta ljubav postaje nestvarnija The further that people are out in the world that that love is more unreal nego to se doživljava počevši u onom krugu koji nam je najbliži. But no, we can experience that in that circle that is around us, that is closest to us. Kako je to objasnio na, recimo, nacionalnoj ili etničkoj razini jedan od srpskih političara? A, a Serbian um, political leader explained this. On je ovako to objasnio na jednom molitvenom doročku u Washington dc -u prije nekoliko godina. A few years ago there was a prayer breakfast in Washington DC and this is how he explained this. Ja ću to pročitati jer ne bih želio izostaviti ni jedan bet dio. I want to read it because I don't want to miss anything. On je rekao Isus nam je dao zapoje da ljubimo naše bližnje. He said Jesus gave us the commandment to love our neighbors. Mi Srbi volimo Ruse. As Serbs, we love the Russians. Hrvati vole Njemce. The Croatians love the Germans. Kosovo and Albania love the Americans. The Macedonians love Australians. And the Bosnians love the Turkish. We all love those nations that live far away from us. Ali imamo problema voljeti se međusobno. But we have a problem to love one another. blizu i tako slični. Because we are so close and so similar. A Isus nas je pozvao. But Jesus has called stvari, us. Ustvari naredio nam je. In fact, he has commanded us. Prije svega moramo to učiniti. That this is the first thing we must do. Mislim da je ovaj srpski političar uh -huh. jako objasnio bit onog što sam ja danas želio vama. And I Volimo na biblijski tekst u Efežanima u prvom poglavlju u redku. I love the Bible verse in Ephesians chapter one. Ovako nas opisuje apostol Pavel. And this is what the apostle Paul njegovo smo djelo. We are his works. Stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela koja Bog unaprijed pripravi da u njima živimo. We have been, for good works which have been for us. Kako ta djela izgledaju? What do these works look like? To nisu djela doslovnog, literalnog, vječitog preispitivanja jesmo li mi u skladu sa deset Božjih zapovjedi. It's not the works where we are uh, constantly and um, theologically and uh, by the book looking whether we have fulfilled all the Ten Commandments. But they are the works of interpersonal relationships according to us. having Jesus as our standard. Jer nema nam boljeg uzora nego onom u koji nas je spasio da nas stalno uči tome kako trebamo živjeti i odnositi se jedni prema drugi. Because there is no better example than the one that saved us who can teach us how we are to react and interact with those around us. I vjerujte mi kad bi imali vremena napraviti analizu, and if we had time to do an analysis, da taj Isusov život, the life of Jesus, njegov primjer, his example, ono što je podučavao na gori, what he taught up on the mount, Matej 5, 6 i 7, Matthew 5, 6 and 7, nije ništa drugo nego davanje mesa i smisla onome što je ispisano u deset Božjih zapovjedi. Is nothing more than giving a body and a life and a purpose to what is written in the Commandments. Kako bi nam pomogao da ne muljamo stalno i tražimo kratice, shortcuts. So that we don't go off the path and look for shortcuts. I budemo zadovoljni je, mi činimo ovo i dobro tog će se držati. And be satisfied because we're keeping some rules and it's all good. Da sazrijevamo u razumijevanju da je riječ o jednom sveobuhvatnom životnom iskustvu koje uključuje sve nas i to kako se jedni prema drugima odnosimo. But to mature in our thinking and to grow in our relationships and what it means to, with our words. Stoga nije niti čudo da onom tekstu, onoj prispodobi Isusove koje smo podijelili na početku So it's no um, surprise with that parable that we shared earlier. Da Isus čak postavlja i, krit, kao i kriterij suda kako smo se odnosili prema onim drugima bližnjima, potrebitima oko in those verses uh, Jesus gives us the criteria of what was our reaction, how did we react to all of those classes of people? To je nešto o čemu stalno trebamo učiti. That is something we need to constantly learn. Ja znam po sebi da je to nešto na čemu ja stalno padam? I know by myself it's something that I'm constantly failing. Ja stanem pred svoju kuću, iznim pred kuću i kažem, Bože, dragi, ja ove stvari propovijedam, a vidi, ja gotovo ne poznam ni jednog susida. I come out of my house and I say, Lord, I preach these things, but I don't really know my neighbors very well. To juče sam znao jako dobro, meni s desne strane, ali oni su se odselili. Uh, I knew my neighbors on the right very well, but they've moved away. Sad gotovo nikog ne znam. Now I don't know anyone in my neighborhood. I onda kažem, gospodine, evo, meni područja da učim o ovome. And I say, Lord, now here is my field of work. Vo vozim auto, vozim auto. I drive my car. Pa nek se neko nekorektno ponosi na cesti da vidite kako gnjev zagira u mom srcu u odnosu na tog vozača. And if someone is not driving correctly, you can see how the anger just rises in my heart. I onda mi javi, ja vjerujem da u sveti kaže, pa i ti to isto radiš što i on. And then the Holy Spirit says, well, now you're reacting just like that other driver. Evo područja. there there are my fields of where I need to learn something. Dakle nema niti jednog od nas koji smo naučili prošli kroz tu školu do kraja, diplomirali. <laughs> there is nobody here that's passed this school and has a diploma. Ali Isus Izrael kaže da je to toliko bitno. But Jesus tells us it is so vital. That we, that we are constantly, constantly learning that by loving him we must love others. And just one last thought. Hopefully not five. When you read the Gospels, when you read John and James. Kad čitate starozavjetne proroke, Jeremiju, When you read the old prophets, Izaija, Jeremiah, Isaiah, brojne Davidove psalme, all of the psalms, Amosa koji gotovo da psuje u svojoj knjizi, Amos, who's almost swearing in his book, A uvijek ćete doći do zaključka da kad se govori o dijelima tamo i poziv na dijela o... i čak i izrazi živi po mojim zapovjedima, You will always come to the conclusion when it's talking about works and living works or keeping the commandments. Da su uvijek odma ili ispred toga ili iza toga primjeri praktičnog karaktera. That before those verses or straight after those verses we have examples of real life stories what happened. Neko nekoga nije odnos imao s poštovanjem. That someone didn't respect someone else. Bogati vjernici u crkvi su tlačili siromašne that the rich members of the church were downtrodden the I ones. I onda u tom kontekstu uvijek dolazi poziv da se sjetimo da su dijela važna. And then in that context is always the call to us that works are so important. Evo gospodine što reći na kraju. Lord, what can we say now at the end? Osim reći puno ti hvala. Except to say thank you iznad svega na spasenju kojeg imamo u tebi firstly because of the salvation we have through you spasenju koje je do kraja odrađeno od početka do kraja u tebi the salvation which is from start to finished a onda i na najljepšem primjeru kako učiti od tebe and then for the wonderful examples of how we can learn from you kako se učiti živjeti u skladu sa vrijednostima kraljevstva nebeskog. How to live, um, with the of the Ti si tu najbolji primjer. You are our best example. Nema drugog. There is no other. Nego osim toga da stalno gledamo u tebe i tako se učimo. Except that we fix our gaze upon you and learn from you. Pomozi nam jer to nije lako. Help us because it is not easy. To je daleko teže nego slijediti slovo zakona. it is much harder than keeping the letter of the law. because it is something that it is deep in your heart and our, and our heart. Nam. so help us with that. that for the time that you have gifted us, that we continue to learn from you. I da se to and that we can be recognized. Da se prepozna u tome kako živimo. It can be recognized in the way that we live. I kako se odnosimo jedni prema drugima. And how we act one towards another. To te molimo i zahvaljujemo u ime Isusovo. Amen. We ask this and we thank you in the name of Jesus. Amen. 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 Amen.